Dobro večer svima. Drago mi je što ste se odazvali u ovolikom broju i nažalost radi epidemioloških mjera morali smo ograničiti broj sudionika večeras, tako da je ovo maksimum koji smo mogli primiti. S nama su danas na ovoj tribini gospodin Božo Petrov, predsjednik Mosta, gospodin Damir Jugo, predsjednik Vijeća veleučilišta i visokih škola, te gospođa Dijana Radovniković, predstavnica inicijative 300 jednako 300. Također, zadovoljstvo mi je pozdraviti saborskog zastupnika HSLS-a koji se nalazi među nama, to jest među sudionicima, gospodina Darka Klasića. Evo, ideja ove tribine je da široj javnosti približimo problematiku o hrvatskom klasifikacijskom okviru. Naime, odlukom Ustavnog suda iz 10. ožujka ove godine 50.000, to jest preko 50.000 studenata stručnih studija našlo se u nezavidnoj situaciji gdje postoji mogućnost umanjivanja klasifikacijskog okvira koji im je bio zajamčen pri upisu fakulteta. Na današnjoj tribini pokušat ćemo sagledati problem iz više puteva, te se nadamo da ćemo skrenuti pozornost šire javnosti na ovaj problem, čije rješavanje je nužno, ne samo radi studenata koji su direktno uključeni, nego i svih posljedica koje ova situacija može ostaviti na hrvatsko gospodarstvo i društvo u cjelini. Prijenos ove tribine možete pratiti na Facebook stranicama Mosta. Budite slobodni postavljati pitanja u komentare, a neka od njih ćemo pročitati i postaviti našim gostima. Evo, za uvodnu riječ dajem gospodinu Boži Petrovu, predsjedniku Mosta. Dobar večer svima i onima koji nas gledaju preko streama. Kada pitaju zbog čega sam to, da sam tu zato što želim dati potporu, jer meni nije normalno da ovako veliko pitanje jednostavno nema preveliku prolaznost, nije medijski vidljivo. A radi se o 50.000 studenata koji imaju trenutno neizvjesnu budućnost. I to je razlog zbog čega sam reagirao i u Hrvatskom saboru i zbog čega koristim apsolutno svaku priliku napraviti bilo kakav mogući pritisak na sadašnju vladu da riješi to pitanje. I po meni uopće nije upitno kako treba biti rješenje tog pitanja. Hrvatska vlada je jamčila tim studentima i zakonom i akreditacijom uopće stručnim studijima da će studij koji oni pohađaju, taj stručni studij, biti jednako vrijedan. Da će vrijediti isto kao i sveučilišni studij. Dakle, oni nisu nešto obećali riječima, pa eto, kako došlo, tako prošlo. Oni su donijeli zakon, oni su dali akreditaciju stručnim studijima. Da bi, ne znam, nakon par godina to samo nestalo. Jednostavno nije briga, došao neki Ustavni sud, srušio je tu tužbu, srušio je tu odluku vlade i taj zakon na osnovi tužbe rektora i to je to. Meni nije normalno da se o tom pitanju jednostavno ne raspravlja dovoljno, ne čuje se dovoljno javno taj problem. A ja bih volio da ovo stvarno ne bude na bilo kakav način politiziranje. Meni je drago da je tu i drugi saborski zastupnik koji nije zastupnik Mosta, ali je s nama tu. Ja bih volio da se stvarno pridruže svi. Ja bih volio da malo razmislimo na drugčiji način o ovoj problematici. Postoje i vjerojatno su brojni roditelji koji su doslovno se zadužili, dignuli kredit da bi mogli školovati svoju djecu. Nisu ih možda imali priliku upisati, možda ih nije im stalo da upišu sveučilišni studij. Možda im je bilo jednostavnije, praktičnije, bliže, bolje upisati stručni studij, ali su digli kredit za to. Pitanje je koliko su bili gladni. Da bi sve to napravili i da bi danas došao jedan Ustavni sud, srušio tu odluku, sve ono što su oni dali svojoj djeci, su ovi bacali u koš za smeće. To je razlog zbog čega sam se ustao, to po meni nije pravilno, nije korektno. I tako se ne ponaša ozbiljna i odgovorna vlada. I po meni, i tu ću završiti, imaju sasvim dovoljno vremena da to isprave do 1.1. Hvala.
Gospodine Jugo, vaša uvodna riječ. Hvala lijepo. Pa evo, ja se želim zahvaliti prije svega na organiziranju ovakve tribine, na bavljenju ovom temu koja stvarno zaslužuje vrlo visoku razinu prisutnosti i prepoznatljivosti u medijima i veseli me da se s time bave više ne samo vladajuća stranka koja mora kroz vladu naravno uputiti prijedlog ovog rješenja, nego što je tu više parlamentarnih stranaka i iz oporbe, ali i iz vladajuće koalicije, što znači da je ovo pitanje dobilo razinu prepoznatljivosti apsolutno koju zaslužuje. Ja sam više puta do sada govorio kako predlagači ove inicijative, oni koji su uputili taj zahtjev za ocjenu ustavnosti već drugi puta, dakle samo podsjećam da je ovo drugo poluvrijeme borbe za prava i razinu stručnih studija. Prva se dogodila 2016. Druga se događa upravo sada, su cijelo vrijeme jedno te isti, to je jedan dio uži akademske zajednice koja je sa sveučilišta i koja iz nekog samo njima poznatog razloga misli da će spuštanjem razine stručnih studija riješiti svoje probleme sa kvalitetom, manjkom studenata na njihovim studijskim programima i tako dalje, što je naravno samo po sebi razumljivo apsolutno i potpuno krivo i što zapravo stvara jednu nesigurnost u akademskoj zajednici koja zapravo predstavlja trećinu cijele studentske populacije u Hrvatskoj. Ja moram priznati, evo želim to reći odmah na početku, do sada bilo kao dekan ili zadnjih godinu dana kao predsjednik Vijeća veleučilišta, to je za one koji su sa sveučilišta, to je tijelo koje okuplja 35 veleučilišta i visokih škola u Republici Hrvatskoj, dakle javne i privatne. Imam vrlo dobru komunikaciju sa ministarstvom. Prema nekim informacijama zadnjim koje ja imam, doduše neslužbenim, vrlo brzo će u proceduru, odnosno u javnu raspravu biti upućeno rješenje. Ja ne znam kako će ono izgledati, ali ono što me uvjeravaju, i ja za sad nemam razloga ne vjerovati da će biti tako, to rješenje nipošto neće podrazumijevati spuštanje razine stručnih studija. Dakle, najgora varijanta može biti da se ponovo uputi u proceduru onaj ST i SV, što sad ne moramo ponavljati jer smo više puta o tome govorili, tako da evo ostaje nam za vidjeti kad će se to dogoditi i hoće li to zaista biti tako da još jednom pozdravljam ovu tribinu, razgovor o ovoj temi i odmah u startu bi htio uperiti prstom i uperiti strelicu kako god figurativno se tome, kako bismo to prikazali prema onima koji pokreću ovu inicijativu. Po drugi put, evo vrlo vjerojatno ovo neće biti zadnji put i sigurno će nakon ovog biti još pokušaja, ali tu smo, bili smo 2016. tu, sad smo tu i bit ćemo tu i sljedeći put, ako će ga uopće biti, tako da hvala još jednom na pozivu. Dijana, vaša uvodna riječ. Dobro večer svima. Evo, nadovezala bi se na gospodina Jugu, a to je da mislim da je red da prvi put kažemo javno, jasno i glasno koji je problem stručnih studija u Hrvatskoj. Taj problem ima ime i prezime i zove se Damir Buras. Slažem se da je to temeljni problem jer ćemo se vrtiti u krug dokle god se ne riješi to pitanje. Nadalje, također se slažem sa gospodinom Jugom u pitanju toga. Mi smo sada tu, prije 2 godine su bili neki drugi studenti tu i hvala im na tome. Za 2 godine ako budemo ponovo imali problem, ponovo ćemo biti tu. Znači šaljemo jasnu i glasnu poruku rektorima i svima kojima ovo ikad više bude u nekakvom planu. Mi smo tu, mi ne odustajemo i mi nećemo popuštati. Jako smo zadovoljni vidljivosti u medijima zadnje vrijeme. Dakle, napokon je ovaj veliki problem izašao na neka veća vrata. Tu se prvenstveno možemo zahvaliti gospodinu Petrovu, gospodinu Klasiću i još pojedinim političarima koji su istupili. Također bih iskoristila ovu priliku odmah u startu da objasnimo znači tu političku pozadinu. Inicijativa 300 jednako 300 je apolitična. Mi nismo vezani za jednu političku opciju.
To što je večeras suorganizator ove tribine Most iz razloga što su gospoda iz Mosta ponudili pomoć. Ako to sutra budu gospoda iz HSLS-a, SDP-a, HDZ-a, zašto ne? Dakle, mi ćemo prihvatiti svaku pomoć sa političke strane, jer ovo je političko pitanje. Koliko god mi bježali od toga i mislili da je ovo pitanje studenata, sve oko nas su politička pitanja, ovo su veliki problemi, ovo su velike odluke i naravno da je političko pitanje. S obzirom da je političko pitanje, politika ga treba i rješavati. I u tom smjeru smo išli da angažiramo što više, znači, ljudi iz političkog i javnog života koji bi progovorili u naše ime. Jer kada pričam inicijativa, kada pričam ja, kada priča bilo ko od mojih kolega, to se može i ne mora doživjeti. Kada to pričaju saborski zastupnici, kada priča gospodin Jugo, na primjer, koji ima nekakav legitimitet iza sebe, onda je to već priča za sebe. I tu krećemo u rješavanje problema. Što se tiče komunikacije sa ministarstvom, mi smo također imali jako dobru komunikaciju sa ministarstvom, što smo više navrata javno isticali. U zadnje vrijeme nismo zadovoljni sa komunikacijom sa ministarstvom, možemo reći da nas ministar ignorira. Ne znam zašto je to tako, ali nadam se da će se promijeniti nakon još nekih javnih istupa ili ne znam, vjerojatno postoji nekakav način na koji to možemo promijeniti. Mi smo i dalje otvoreni za konstruktivni dijalog sa ministarstvom. Dakle, nama ministarstvo nije neprijatelj. Mi ne gledamo u ministarstvo preko nišana. Ministarstvo je oni su element koji je ključan za cijelu ovu priču. Znači, oni su element koji će ovu priču pokrenuti, koji će ovu priču donijeti i koji će ovu priču u krajnjoj liniji na kraju završiti. Naše da ih podsjećamo na to, naše da budemo prisutni i naše da vršimo pritisak da se ova priča završi. Jer ova priča traje već 5 mjeseci, 6, vrijeme da se krene. I ovim putem isto tako šaljemo poruku ministru. Ministre, pokrenimo se, sjednimo za stol, riješite ovo. Ovo je problem koji nije nerješiv. Ovo je problem vrlo jasno u kojem smjeru to zakonsko rješenje mora ići. Ja ne znam, ne vidim uopće ni jedan scenarij u kojem bi se moglo dogoditi nešto drugačije, osim ponovnog izjednačavanja. Jer ukoliko ne izjednačite stručne sveučilišne studije, imate 100.000 ljudi kojima ste nešto jamčili, kojima ste nešto garantirali, kako je rekao gospodin Petrov, koji su dakle od svojih usta odvajali da bi se školovali. I u krajnju liniju, ukoliko obezvrijedite naše diplome, automatski radite na iseljavanju mladih, jer mi ćemo vani biti prepoznati. Mi smo vani prepoznati. U svojoj državi, ajmo napraviti da budemo prepoznati i ovdje. I dalje, kao što smo do sada bili. Dakle, svima su nam puna usta demografije, svima su nam puna usta problema iseljavanja, a radimo što? Ajmo se pokrenuti. Dakle, gospodine ministre, pokrenimo se. Gospodine Damir Boras, nemojte ovo više raditi. Jer bit ćemo ovdje, bili smo ovdje i nećemo ostati. Hvala. Ok, hvala Dijana. Prije nego što krenemo na raspravu i na set pitanja, dao bih riječ još gospodinu Klasiću ako ima par rečenica za uvod. Evo, hvala vam lijepa. Ja ću se najprije ispričati što imam masku, ali spadam u rizičnu skupinu s obzirom na epidemiju, pa je neću skidati. Ja sam i sam student stručnih studija, direktno me ovo tiče. Drago mi je da je Most organizirao uz gospodičnu Lijanu ovu tribinu. To je pitanje koje je nadstranačko. I drago mi je da imamo što veći broj dionika u ovom procesu rasprave, a i odlučivanja. Ono što me žalosti, da je rješenje već zapravo samo po sebi na stolu. Bivša ministrica Divjak je imala nacrt zapravo zakonskog rješenja 15.6. Ono što trebamo to uputiti u Sabor. Ja se nadam da će ministar Fuchs, dobio sam zapravo nekakva rješenja na temelju zastupničkog pitanja, da će se to riješiti do nove godine. Ja očekujem da sjednici ovog Sabora do nove godine da to dođe, jer je to aktualno za veliki broj ljudi studenata. Problem ovoga nije samo pitanje visokog školstva, to je problem zapravo investicija i u Republiku Hrvatsku, zbog čega nam se često dešava i što je zaboravljamo, zašto nemamo investicija više u našu
državu je često mijenjanje zakonskih regulativa. To se desilo i ovdje. Krenemo sa jednim postupkom, sa jednim oblikom obrazovanja ili investicija, bez obzira i u toku tog procesa mi promijenimo pravila. To je ono što je nedopustivo i što vani bilo kakav ozbiljni investitor ili bilo tko ne može tolerirati, jer nije siguran da ono što je počelo u Republici Hrvatskoj, da li će to završiti. U ovom slučaju ovdje se umiješao Ustavni sud Republike Hrvatske. Po meni je ova njegova odluka dvojbena kao i mnoge odluke do sada i to smatram zapravo neprihvatljivim. Ja se nadam, iako sam dio saborske većine, uputio sam to pitanje, da će se uspjeti, jer ovo nadilazi bilo kakva stranačka agendu bilo kojih stranaka, da će se ovo riješiti do nove godine i da ljudi mogu nastaviti studirati sa onim pretpostavkama u koji su krenuli ovaj obrazovni proces. Hvala vam lijepo. Hvala. Evo za početak dijelo vama pitanje. Kako je nastala popularna Facebook inicijativa 300 kod 300? Možete li nam ispričati nešto više o tome? Dakle, naša inicijativa se okupila u Facebook grupi Stop diskriminaciji stručnih studija. Pa to se dogodilo spontano nakon donošenja odluke Ustavnog suda za koju smo mi saznali, pa recimo sasvim slučajno iz razloga što bili smo u jeku korona krize, tada bio lockdown i to je prošlo nekako ispod radara. Mislim da je nekakav članak netko od nas pročitao i tražili smo odmah pojašnjenje naše uprave, dakle konkretno uprave Sveučilišnog odjela za stručne studije u Splitu. Tadašnji pročelnik se odmah odazvao našem pozivu, napravili smo sastanak, te na njom, s obzirom da je gospodin po struci, inače pravnik, pa nam je pojasnio dakle, o čemu se konkretno radi, koje su dalekosežne posljedice, koje su moguće posljedice. Smatram da je bio vrlo objektivan pri tome. I mi smo se istu večer spontano organizirali, te se inicijativa nastavila širiti jako brzo. Dakle, u nekoliko dana smo već imali 4-5 tisuća članova, danas brojimo 12 tisuća članova i raste inicijativa i dalje. Nadam se da će tako i ostati, dakle ćemo samo rasti. Osnovali smo se iz razloga što smo se jednostavno osjećali tu nekakvu nesigurnost, nismo znali šta nas čeka, kako nas čeka, što će se dogoditi. Prvenstveno, prvo je bila panika među studentima, pa smo nastojali se što bolje informirati kako bismo tu paniku suzbili. Onda smo shvatili da mjesta panici nema, da ipak postoji zakonska rješenja i pravna rješenja i da do tog nekog najgoreg scenarija koji je tada bio u nama u glavi, da do toga definitivno neće doći. Znači da niko nama neće uzimati diplome, da niko naše diplome neće bacati u smeće, da niko neće kidati diplome 31.12. Dakle, jasno je da naše diplome i dalje vrijede i da naše diplome su itekako valjane i za naših diploma stoji itekako veliki trud i rad i... Ok, htio sam pitati, koji su konkretni potezi do sada inicijative i što planirate u budućnosti? Pa inicijativa je do sada dakle, radila na osvještavanju dakle, kako studenta, tako i javnosti da ovaj problem uopće postoji. S obzirom da je bilo onako, pa dosta neka velika tišina u medijima, u javnosti, čak i u akademskim krugovima. Znači, mi imamo dosta kolega koji nakon 3-4 mjeseca djelovanja inicijativa i dalje nisu znali o čemu se radi. Tako da smo radili na tom osvještavanju, radili smo na medijskoj prisutnosti, jer nažalost danas ukoliko bilo što želite napraviti po pitanju tih nekih političkih odluka, morate biti prisutni u medijima. Dakle, imali smo 2 sastanka zakazana sa ministrom Fuchsom, jer smo čim je gospodin Fuchs preuzeo funkciju, mi smo se odmah smo ga kontaktirali i tražili nekakav dijalog. Ja? Do tih sastanaka nažalost nije došlo, tako da evo nadamo se da će u nekom kratkom vremenu i ministar napokon reagirati. Radimo tribine, radimo edukacije, odgovaramo na sva moguća pitanja naših članova i to ćemo i dalje nastaviti. Educiramo većinom ljude i radimo medijski pritisak kako bi se nešto pokrenulo. Planovi, pa evo, za sutra imamo najavljen, sutra ujutro će predstavnika inicijative primiti predsjednik Republike Zoran Milanović,
što nam je iznimno drago, zato što iako predsjednik nema nekakve izvršne ovlasti, dakle on ne može donositi zakone, ne može predlagati zakone, ali je osoba koja itekako politički javno djeluje, ima tako veliki politički javni utjecaj. Iz tog razloga nam je jako drago što on prepozna ovaj problem i što smatra da je ovaj problem dovoljno bitan da bi se s njime pozabavio. Hvala. Božo, planira li klub Mosta uputiti u proceduru zakon koji rješava ovo pitanje? Po potrebi ako treba i to. Iako ja bih volio da je Ministarstvo znanosti i obrazovanja dovoljno sposobno za napisati zakon. Evo, moram biti provokativan. Ja ne želim ovu temu politizirati kao što to možda rade neki drugi političari za koje smo vidjeli da oni samostalno to upućuju svoje zakone u proceduru i slično. Ja ću pričekati. Može pričekati s ovim da vidimo što će to ministar napraviti. Ali ako vidimo da ističe vrijeme, ako vidimo da ne znaju napisati zakon ili da ih nije briga, uputit ćemo mi zakon u proceduru, pa onda neka se sramote i neka javno odbiju izjednačavanje stručnih i sveučilišnih studija. Ok, hvala. Gospodine Jugo, evo pitanje jedno na live streamu. Martina Matošević. Maturantica sam i želim upisati stručni studij, točnije zdravstveno veleučilište u Zagrebu. Bi li me ovaj problem trebao odgovoriti od upisivanja istog ili mislite da će se to riješiti? Mogu samo zamisliti kako je onima koji su dali ogroman novac i volju da bi se sad našli u ovoj situaciji. Dakle, decidirano je apsolutno ne bi nikog trebalo odgovoriti da upiše stručne studije. Dakle, moje duboko uvjerenje da stručni studiji, pogotovo u nekim specifičnim područjima, imaju i veću vrijednost za tržište od sveučilišnih studija, jer objektivno gledajući u nekim specifičnim područjima je zaista važnije da te studij priprema za praksu, za život, za ono što te čeka nakon studija, nego da te priprema za znanstveno istraživanje. Dakle, zaista malo studenata u odnosu na opću populaciju nastavlja obrazovanje na znanstvenoj razini, tako da to je odmah vrlo jasan odgovor. Ja bih se samo nadovezao na sve ovo što je rečeno, meni ovo stvarno sve zvuči ohrabrujuće i evo u nekim mojim idealnim snovima, a nadam se da će se oni realizirati, bi se zaista moglo dogoditi da mi u Saboru imamo i konsenzus oko ovog pitanja, što se vrlo rijetko do sada događalo se, ali rijetko, pa da onda zaista ako prijedlog koji bude upućen u proceduru bude jedan od prijedloga na kojem je radila radna skupina. Dakle, evo, postavit ću si sam pitanje, odnosno odgovorit ću na njega što je Vijeće veleučilišta napravilo odmah nakon što je ovaj zakon donesen. Dakle, presuda, odnosno odluka je objavljena 16.3. ili kad već. Mi smo u roku od 10 dana bili na sastanku tada u ministarstvu i pokrenuta je radna skupina, odnosno povjerenstvo. Ja sam siguran da bi taj zakon već bio u proceduri sa ovom, govorimo o verziji ST i SV kraticama, da nije došlo do izbora. Mi smo na tom povjerenstvu imali još neke prijedloge koje smo nazvali i avangardnim i koje smo nazvali konzervativnim i kako god. Dakle, ministarstvo ima na raspolaganju rad tog povjerenstva i da uštedi vrijeme, zapravo ne mora ni formirati novo, može samo uzeti nešto što smo mi radili, što se ja nadam da će se i dogoditi, a onda bi me zaista veselilo da sve političke opcije koje su očigledno zainteresirane za ovu tematiku, ali realno gledajući kako ne bi bilo kad se to tiče 50.000 studenata, sadašnjih studenata, dakle i plus nekoliko, vjerojatno 100.000, ne postoji, nemoguće je dobiti točnu brojku koliko je studenata sa diplomama stručnih studija, koga se to sve skupa tiče. Vidio sam vrlo zgodnu stvar što Dijana i njezina inicijativa rade, da su izdvojili, koliko ih je bilo, 11 ili 12 zastupnika više u sadašnjem sazivu Sabora koji imaju diplome stručnih studija. Dakle, teško je zamisliti, pogotovo onih iz vladajuće većine, da će dići ruku za prijedlog koji će njih obespraviti ili članove njihovih obitelji itd. Tako da generalno gledajući mislim da je rasprava o ovoj temi dobra, iako recimo
upozoravao sam više puta, pa su me možda neki i koji prate i ovu raspravu i sve ostalo možda krivo razumjeli. Dakle, ja sam govorio da situacija nije dramatična, jer niko ne može oduzeti studentima stručnih studija njihove diplome niti kvalifikacije. Dakle, postojanje stručnih studija u Hrvatskoj nije određeno zakonom u HKO-u. HKO je samo instrument koji uopće nije obavezan, neke države na svijetu ga uopće nemaju, dakle, koji rangira kvalifikacije i ono što je najvažnije, veže ih za europski kvalifikacijski okvir, što zapravo studentima i alumnima omogućava da završe prediplomski studij u Hrvatskoj i diplomski studij upišu u Njemačkoj ili u Austriji ili negdje drugdje. Dakle, u Hrvatskoj je postojanje stručnih studija definirano temeljnim zakonom, kako se to zove, dakle, Zakonom o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju, i ne dolazi u obzir da se taj zakon uopće nikom ne pada na kraj pameti mijenjati ga u ovom dijelu oko stručnih studija. Dapače, i tu sad kad smo senzibilizirali ljude za ovaj problem, onda vjerujem da će biti prostora da kad se ovo pitanje riješi, da tu ne stanemo svi, nego da nastavimo primjerice na rješavanju pitanja stručnih naziva koji se stječe završetkom diplomskog studija, da to ne budu stručni specijalisti koje tržište jednostavno ne razumije, nego da to budu magistri struke, a da naši kolege na sveučilištima budu sveučilišni magistri ili kakav god naziv imali akademski koji će njima odgovarati. Dakle, tu ima još puno tema o kojima bi se moglo raspravljati, ali pritom ono na što sam ja više puta apelirao, svi mi skupa moramo paziti u toj želji da osvijestimo tematiku i da osvijestimo ljude o ovoj problematici, da ne pređemo tu granicu i da sami od sebe napravimo krivo reći studije slučaja, nego dakle slučaj koji je negativan i da sami sebi stavimo svojevrsnu stigmu koja će ostati među poslodavcima. Evo, mene isto u ovoj cijeloj gunguli kontaktiralo direktno dosta alumnija koji primjerice vode odjele za ljudske resurse u nekim vrlo ozbiljnim tvrtkama, koji su me pitali, dobro, znate, ali ovo je jako loše i za percepciju stručnih studija. Mene vlasnici uprava sugeriraju da možda prestanemo zapošljavati studente stručnih studija nevezano za razine i za sve ostalo. To je loše, znači sve skupa treba jako dobro balansirati između toga da osvijestimo ljude o svom problemu, ali da si istovremeno ne napravimo štetu. Od toga kad smo Dijana i ja prvi puta razgovarali, onda smo zapravo došli do zaključka da je specifično područje koje se razlikuje recimo u perspektivama, ali cilj nam je isti, između čelnika ustanova, gdje mi svakodnevno komuniciramo s roditeljima i odgovaramo upravo na ovako pitanje kao što je kolegica postavila, pa čujte, sad je to neizvjesno, možda bolje da se uopće ne upisujemo na stručne studije. Budite sigurni isto, odluka Ustavnog suda ovakvog karaktera u 3. mjesecu, dakle 2 mjeseca prije državne mature i upise na studijima, je mogla biti pogubna za jako puno veleučilišta i visokih škola. Dakle, upravo zbog ove percepcije, to nije sigurno bolje nemojmo, što je naravno pogrešno. I u cijeloj priči istovremeno ne smije se niti smetnuti suma ova perspektiva studenata koja je logično da rade pritisak jer žele da se to pitanje i taj problem što brže riješi. Tako da tu ima jako puno nijansi, jako puno stvari o kojima treba voditi računa, ali evo, ja želim vjerovati da će prijedlog koji će biti upućen, da bude upućen u javnu raspravu brzo, da odaziv studenata, i to je evo poruka svima koji prate preko streama, znači 2016. je javna rasprava o zadnjim izmjenama zakona o HKO bila najkomentiranija javna rasprava koliko mi se čini od kad je uvedeno to na e-savjetovanju, što samo pokazuje koliko ljudi je za to bilo zainteresirano. Dakle, tada su 2 prijedloga upućena u proceduru, jedan temeljni i jedan alternativni.
Alternativni je bio prijedlog sveučilišta, odnosno rektorskog zbora, više se ne sjećam, koji je bio poguban za stručne studije. Naravno da su ljudi reagirali žestoko i u tome sudjelovali. Ovdje, ako prijedlog bude, kakav god prijedlog bude bio, moramo se uključiti ili mu dati podršku ili ga kritizirati. To je poruka svima, uključimo se onog trenutka, isti tren kad budemo vidjeli kud nas ministarstvo vodi. Ja kažem, naznake i najave koje ja imam su da će koristiti rad dosadašnjeg povjerenstva u kojem sam sudjelovao i koje je dalo par vrlo kvalitetnih i konstruktivnih prijedloga. Hvala. Dijana ima repliku, samo kratko minutu, onda imam pitanje drugo za vas. Nemam repliku. Nadovezat se, Imam ok. komentar. Dakle, ovo što je gospodin Jugo rekao, što je spomenuo, promaklo mi je uvodnoj riječi spomenuti. Dakle, mi se osim ovoga HKO-a bavimo, odnosno nastojimo i promijeniti taj zakon o akademskim nazivima. Dakle, taj stručni specijalist ne postoji nigdje drugdje na svijetu nego u Hrvatskoj. Mi jesmo prepoznati vani, dakle mi ne možemo reći da vani nas niko ne prepoznaje zato što je direktno se vezuje znači za EQF i prema tim ishodima učenja se znači naša kvalifikacija određuje. Ja. Dakle, ne možemo reći da vani nismo prepoznati, jesmo, ali imamo probleme, na primjer kada dođete na razgovor za posao u Njemačkoj, da ljudi izgube po 10 minuta objašnjavati šta je to stručni specijalist. Eto, imamo problema u tome, dakle ne da neko njih neće zaposliti zato što je on stručni specijalist, nego mora 10 minuta ljudima objašnjavati šta je to, dakle je to došlo od ljudi prvi put, znači sve razvijene, nijedna razvijena zemlja, znači nijedna zemlja Europske unije nema taj naziv, niko na svijetu nema taj naziv, nego ima Hrvatska. Pa mi smatramo da ne bi trebao biti neki veliki problem da nas se i po tome izjednači. Ne tvrdimo da smo jednaki kao da smo potpuno To je bilo pitanje. Znači, iduće. Što znači naziv 300 jednako 300? Okay. Znači, želite li skroz izjednačiti sveučilišne i stručne studije ili objasnite naziv? Objasnit ćemo naziv. Dakle, nakon 300 završenih ECTS bodova na sveučilištu imate naziv dakle, magistra. Nakon 300 ECTS bodova na stručnom studiju imate naziv stručnog specijalista. 300 jednako 300 je nastala iz toga što jednostavno smatramo da ako je tim akreditacijama, ako je tome dala neka težina stručnim studijima, ako mi imamo 300 ECTS bodova na kraju našeg školovanja, sveučilište ima 300 ECTS bodova, ti bodovi su isti. Dakle, mi nemamo neke posebne ECTS bodove koji su manje vrijedni ili nisu manje vrijedni. Mi smatramo da smo jednako vrijedni, ne smatramo da smo jednaki. Da smo jednaki, onda nema potrebe za postojanje stručnih i sveučilišnih studija. Onda bismo bili svi stručni ili bi bili svi sveučilišni. Dakle, između nas postoje razlike, naravno da postoje. Znači, stručni studiji se usmjeravaju, kako je gospodin Jugo isto već objasnio, više prema tržištu rada i tu su čak i cijenjeniji i prepoznatljiviji. Dok su sveučilišni idu prema znanosti. Dakle, ne možemo svi biti doktori znanosti, ne možemo svi se baviti znanstvenim istraživanjima. Neko mora sudjelovati na tržištu rada, a to je ono za što nas stručni studiji izravno pripremaju. I to je ono za što je 300 jednako 300. Mi nismo jednaki, ali smo jednako vrijedni. Ok, hvala. Vratit ćemo se na ovaj problem sa titulama. Prije toga pitanje za gospodina Božu. 2018. godina, sjedite u oporbi, izglasava se novi zakon o stručnim studijima i klub Mosta je suzdržan. Možete li objasniti to? Čujem da nas prozivaju radi toga, a stvar je zapravo skroz jednostavna. Mi smo i tada, 2018. kao i prije toga i danas, bili zato da sveučilišni stručni studiji budu izjednačeni. Uostalom, danas smo zbog toga tu. Ono što je bilo problematično 2018. ono što smo im za vrijeme rasprave u Hrvatskom saboru savjetovali, davali mjere, davali prijedloge i dali amandman, jest da oni dodatni, pojačani predmeti se jednostavno ne mogu mjeriti isto kao i, završeni fakultet. Na primjer, učitelj koji završi pojačani engleski jezik, on se ne može mjeriti jednako kao osoba koja je završila fakultet za engleski jezik. Ja mislim da će to čak i osobe koje su završile stručni studij i osobe koje su završile pojačani predmet
da će prihvatiti tu mjeru. Uostalom, ja se sjećam ljudi koji su završavali pojačane predmete, završavali se u skladu sa nedostatkom upravo tih ljudi na tržištu rada, kada nije bilo ljudi koji su završili tu razinu školovanja. Mi smo tada to predlagali da se, na primjer, to izmijeni, a da se obavezno ostavi da je izjednačeni stručni i sveučilišni studij. Ova naša mjera nije imala veze s tim. Oni, nažalost, taj amandman nisu prihvatili, to po meni nije bilo pravedno, isto kao što mi nije pravedno danas da, ne znam, nisu izjednačeni stručni i sveučilišni studij. Ni to mi nije pravedno i zbog toga sam se uključio. Hvala. Ajmo se vratiti na ovo sa titulama. Dakle, evo pitanje prvo za vas, gospodine Jugo. Budući da je zamisao stručnih studija pripremiti studenta za tržište rada, smatrate li da će pasti popularnost stručnih studija, izgube li oni kvalifikacijski okvir koji su do sada imali, ili mislite da je studentima bitnije, da su im bitnija znanja i vještine koje stječu na tom studiju, to jest u današnje vrijeme, je li toliko bitna titula koju ćeš ti imati kad završiš, ili je bitnije kad dođeš na razgovor za posao, znati dobro odraditi intervju, odnosno steći ta neka znanja i vještine. To je bitno. Budimo postoje jednostavno bitno i jedno i drugo. Dakle, naravno da je svakom poslodavcu važno da osoba ima znanja i vještine koje su potrebne za bavljanje nekim poslom ili radom na nekom radnom mjestu. Međutim, budimo samo svjesni okruženja u kojem živimo i česte prereguliranosti različitih područja, pa tako je vrlo recimo jasno da u bilo kojem javnom sustavu je nemoguće se zaposliti ako je klasifikacija, odnosno ako je za neko radno mjesto se traži određena razina kvalifikacije, da je nemoguće zaposliti se ako ju nemaš. Dakle, ukoliko bi došlo u nekom, onako kako predlagači ove inicijative žele, dakle imenujemo, i to su sva 4 pravna fakulteta, sva 4 sveučilišta, na čelu sa rektoratom sveučilišta u Zagrebu. Dakle, naravno da bi stručni studiji potpuno izgubili svoj smisao. Inicijativa se zove 300, jednako je 300, zašto bi neko studirao 5 godina na stručnom studiju ako ne bi vrijedio jednako kao kad bi studirao 5 godina na sveučilišnom studiju. To je cijela poanta iza ove inicijative, da se ljude potpuno obeshrabri da upisuju stručne studije. Dakle, to je potpuno jasno. Međutim, samo da se vratim na ovu priču oko HKO-a, dakle za one koji ne znaju, Zakon o Hrvatskom kvalifikacijskom okviru ne rješava samo pitanje razina studijskih programa. On je puno širi, on podrazumijeva standarde kvalifikacija, standarde zanimanja, dakle u svojoj naravi on kada je donesen, dakle to je zanimljiva stvar, donijela ga je SDP-ova vlada, dakle Zorana Milanovića. Onda je, koja je izjednačila stručne studije u startu. Onda je, dakle, za vrijeme vlade Mosta i HDZ-a je došla prva odluka tog Ustavnog suda, upućeno je u proceduru ta 2 prijedloga, za jedan koji je izjednačavao stručne i sveučilišne studije, drugi sveučilišni koji to nije radio. Prihvaćen je naravno prvi i on je izglasan za vrijeme HDZ-ove vlade i sad ponovo zapravo imamo situaciju da HDZ-ova vlada treba riješiti taj problem. Dakle, to pokazuje da je jedna i druga velika stranka su bile dosad vrlo afirmativne prema stručnim studijima i na tome se temelji moj optimizam da će to nastaviti biti i dalje tako. I s tim da kažem, napominjem da ova cijela situacija je da treba gledati u njoj pozitivne stvari, a to je da će se za stručne studije čuti i istovremeno da predlagači, ove koje sam spomenuo, neću ih ponovo spominjati, nisu uspjeli u potpunosti u tom svom naumu, jer je njihov naum bio da Ustavni sud u svojoj odluci kaže da stručni studiji moraju biti ispod sveučilišnih po razini. Da je to tako Ustavni sud rekao, onda bi ruke zakonodavcu bile dodatno vezane, onda bi tek bili u poprilično velikom problemu. Međutim, to nije tako. I sad postoje različiti načini kako da se ta cijela priča
riješi. Ali da, poslodavcima je bitno i jedno i drugo, naravno da je svakom bitno da ljudi znaju raditi, da imaju vještine, međutim samo ću skrenuti pažnju na još jednu stvar, i sveučilišni studiji bi trebali pripremati studente i njihove polaznike za tržište rada. Dakle, iluzorno je da će svi polaznici sveučilišnih studija raditi u znanosti, ne? Međutim, činjenica je da su stručni studiji puno više naslonjeniji na praksu. Njihova prednost je da u izvedbi nastave, to znate svi koji ste studirali na stručnim studijima, imaju veću mogućnost sudjelovati i predavati ljudi koji zaista rade neki posao, koji rade u praksi. Međutim, onda dolazimo do problema s čime najčešće predstavnici ovih sveučilišnih inicijativa. Evo zadnje sam se jako iznenadio kad sam u Novom listu pročitao da je dekan Ekonomskog fakulteta u Rijeci vrlo negativno govorio o stručnim studijima, ali dobro, šta je tu je. Valjda će i on to znati objasniti svojim studentima i argumentirati im to. Dakle, da u izvedbi nastave da su nositelji kolegija na takvim studijima, zamislite, ljudi bez doktorata. Pa nekad se pokaže da ljudi bez doktorata imaju puno više praktičnih vještina, ali taj posao rade svaki dan i da mogu prenijeti svoje iskustvo i znanje i vještine studentima koji su upisani na taj kolegij. Još jedan kuriozitet, ja ne znam da li to naši, da li to znate, odnosno da li to ljudi koji su na streamu znaju. Dakle, sva sveučilišta u Hrvatskoj imaju stručne studije, iako bi to po pravnoj formulaciji trebala biti iznimka, ali svi imaju zato što su im oni na neki način izvor dodatnih prihoda, pa je onda to vrlo korisno za imati. I drugo, recimo onaj česti sraz koji se isto tako pokušava, rekli bismo kolokvijalno, baciti klipove između studenata stručnih studija na sveučilištima i studenata veleučilišta i visokih škola. Dakle, da su veleučilišta, visoke škole manje kvalitetni, ili tamo predaju manje kvalitetni ljudi koji nisu sa titulama. Dakle, uvjeti za izbor u nastavna zvanja, dakle, to su nastavnici koji mogu biti nositelji kolegija na stručnim studijima, su stroži na veleučilištima i visokim školama. Dakle, to su uvjeti vijeća veleučilišta na kojima sad radimo da ih još dodatno postrožimo, nego što su to na sveučilištima. Dakle, to je jako kompleksna tematika, ljudi koji nemaju razloga nju proučavati, naravno da se neće s njom baviti, ali onda je vrlo lako izbaciti kost na stol, da se svi svađaju oko toga, kao što se to vrlo često događa, jer u ovoj javnoj raspravi ste igdje vidjeli da su se oglasili ljudi sa sveučilišta, odnosno pokretači ove inicijative. Nisu, oni su postigli svoj cilj, dakle, došli su do neke vrste, odnosno djelomično su postigli svoj cilj, došla je do neke odluke Ustavnog suda i sad sjede sa strane, prate i gledaju kako se mi borimo. Kao što je Dijana rekla, izborit ćemo se za sebe, izborili smo se 2016. odnosno kada je donesena, nakon što je donesena prva ova presuda, izborit ćemo se opet i to je to. Odnosno, ja mogu reći da se mi kao čelnici visokih učilišta, naš ima 35, borimo za svoje studente prije svega, ali mi smo tu zbog studenata, a ne zbog samih sebe, zgrada, visokih učilišta i tako dalje. Ok, hvala. Možda to je pitanje iz publike od sudionika. Evo imamo jedno pitanje, izvolite. Može biti. Pozdrav svima. Ne znam za koga je ovo točno upućeno pitanje, ali na primjer da nama to sve ne prođe. Znači da dođe na zakon da veleučilišne diplome neće vrijediti. Znači to da će zapravo ukinuti sva ta naša zanimanja. Znači ja sam tu trenutno sada studentica sigurnosti i zaštite na radu u Karlovcu. Ako se nama ukinu diplome, automatski nestaju sva ta zanimanja. Jer ko će njima tipa raditi, ići u kontrolu na neko gradilište, hoće im to biti zapravo, ne znam, neko ko je završio samo srednju školu, ko nema pojma. Moram prvo ispraviti postavljanje pitanja. Diplomova ne može niko ukinuti. Zvanjeva ne može niko ukinuti. Što onda oni zapravo ukidaju? Znači, Hrvatski kvalifikacijski okvir ne propisuje ni diplomu, ni zvanje, ni zanimanje. Dakle, niko vam 31.12. neće doći kidati diplome i vašu diplomu ne može ukinuti niko. Ni Ustavni sud, ni rektor Boras, ni niko. Dakle, ovo je samo pitanje vaše kvalifikacije.
a to će vam gospodin Jugo će objasniti vezi kvalifikacija, ali samo hoću reći da sa stanovišta, znači kolegice, studentice, vašu diplomu ne može dirati niko. Znači, čak i da ovaj zakon nikad više ne bude donešen, šta je nemoguće, vaša diploma i dalje vrijedi. Diploma će vam uvijek vrijediti, nema straha za to. Znači mi ćemo samo imati drugi naziv, znači kada mi završimo... Ne, imat ćete isti naziv, imat ćete sve vam ostaje isto. Dakle, imat ćete isti naziv, imat ćete istu diplomu, Kao samo... diploma biti druge razine. Dakle, u hrvatskom kvalifikacijskom okviru, dakle nešto što je u svijesti prosječnog Hrvata je klasifikacija stručne spreme, ono SSS kao srednja stručna sprema, što ste dobivali kad ste završili srednju školu, to je sada razina 5 hrvatskog kvalifikacijskog okvira. Dakle, preddiplomski studij, ono što je nekad bila VŠS, odnosno viša stručna sprema, je sada preddiplomski studij, to je razina 6. A diplomski studij, dakle, to je VSS, je sada razina 7.1 zbog onih specijalističkih, poslijediplomskih studija i tako dalje. Znači, ovaj zakon će nastaviti postojati dalje. Ono što je bila intencija je da, na primjer, da diplomski studij na kojem ste se studiju, preddiplomskom ili diplomskom? Preddiplomskom. Znači, evo recimo, da vi kad bi završili preddiplomski studij, završili bi, i kada bi neko drugi završio preddiplomski studij na sveučilištu, da bi poslodavac koji bi raspisivao natječaj mogao reći ja želim osobu koja je razine kvalifikacije, ne znam, 6.2, što bi bio sveučilišni preddiplomski studij. Jel to nam onda automatski znači manje plaće u odnosu kakve su sada? Pa to je toliko nezamislivo uopće da se dogodi, da ja mislim, znači morala bi se mijenjati uredba o koeficijentima plaće, znači to je potpuno suludo i potpuno nemoguće uopće da se dogodi, kad zapravo vidite koliko je logičnih pitanja, šta bi se onda dogodilo, kako bi se onda dogodilo, kad bi vidjeli koliko je tu problema i koliko je tu nelogičnosti, da jednostavno vidite zapravo koliko je potpuno nemoguće da se to dogodi. Znači, niko neće ukinuti vaše studijske programe, niko ne može ukinuti kvalifikacije koje ste stekli. Neko može samo reći da je kvalifikacija koju je stekao neko na sveučilištu razinu iznad kvalifikacije koju ste stekli vi, što bi nekom da vas želi diskriminirati. Na primjer, ne znam, ravnatelju javne ustanove koji raspisuje natječaj za posao, treba osobu vašeg profila i želi legalno isključiti iz tog natječaja sve studente koji su završili stručni studij. Onda kaže, a ne želi to javno i eksplicitno raditi, onda bi rekao, ja želim studente sa pod razine kvalifikacije brojka zarez nešto. I onda bi zapravo na prvi pogled izgledalo sve logično, a zapravo bi on isključio vas sa stručnih studija iz te mogućnosti. Teoretski, to se događa i sada. Jer imate i sada raznih natječaja gdje i više iz neznanja, neko iz tendencije namjerne, raspiše natječaj, to se događa najčešće na razini 7, dakle sa završenim diplomskim studijem, i onda neko raspiše natječaj i kaže potrebna razina kvalifikacije VSS, odnosno razina 7 hrvatskog kvalifikacijskog okvira, i onda napravi glupost i napiše sveučilišni diplomski studij. I onda zapravo je svjesno, zato što je napisao, zato što je ispustio riječ stručnjak, vjerojatno nesvjesno, jer je nekad samo postojao sveučilišni studij, zapravo vas diskriminirao. Tako da, evo. Znači samo iz tog razloga jer je nekad samo postojao sveučilišni, zato nas sad diskriminirao. Pa ne sada, neko to nesvjesno napravio. Recimo, ja se sjećam, ne znam koje to godine bilo, jedna vrlo ogromna zaklada jedne velike hrvatske kompanije raspisala natječaj za stipendije. I onda su kao uvjet napisali upisan sveučilišni diplomski studij. A zašto? Da smo naravno išli kontaktirati, upozoriti, nemojte diskriminirati. Onda su nam rekli, ali ne, ali mogu se prijaviti studenti privatnih fakulteta. Smo rekli, pa da, ima i privatnih i stručnih i sveučilišnih, ima i javnih sveučilišnih i stručnih. Onda su rekli, mi to ništa ne razumijemo, mi smo to prepisivali iz natječaja od prošle godine, od one godine prije, zapravo shvatiš da ljudi uopće to ne razumiju i da nesvjesno rade problem. Tako da je benefit cijele ove priče još jedan, a to je da afirmativno komuniciramo o stručnim studijima i da svi zajedno ljude educiramo o tome što su,
koja je njihova korist i na kraju krajeva šta učite na tim studijima, znači da vas uče ljudi iz prakse koji to rade svaki dan, a ne ljudi koji su to nekad radili pa su onda dobili posao na sveučilištu i više nikad realnog sektora vidjeli nisu. A ja mislim da su vam studenti, bivši studenti stručnih studija malo previše uspavani. Zato što vi ste postavili jedno logično pitanje. Kao što je rekao gospodin Jugo, postoji malo više logičnih pitanja koja će se otvoriti ukoliko oni dovedu, odnosno donesu nebuloznu odluku da stručni sveučilišni studiji nisu jednako vrijedni. Znači, to je ono što vi pitate. Vi pitate onu rečenicu koja je rekla Dijana. Naši studiji možda jesu različiti, ali su jednako vrijedni. Ono što će oni napraviti, ako slučajno ne izjednače stručni sveučilišne studije, da vaša diploma, koju vam niko ne može baciti iz pare, neće jednako vrijediti. To je ono što vam govori gospodin Jugo. Vi ćete možda potrošiti jednako novaca kao oni ljudi koji idu na sveučilišni studij, vi ćete imati jednaki broj ECTS bodova, možda ćete imati jednake profesore, ali neće vam jednako vrijediti diploma. To nije korektno, to nije pošteno. Pogotovo, sad ću se vratiti na početak, pogotovo kada vam ista ta država zakonom propisala da jednako vrijedi. I vi ste po tom jamstvu upisali stručni studij. O tome se radi. Da, ali ne otvara se samo to pitanje koje ste vi postavili. Otvara se pitanje svih završenih natječaja. Ja ću tu namjerno o tome progovoriti. Što sa svim završenim natječajima? Gdje su se na isti natječaj prijavili i osoba koja je završila stručni studij i osoba koja je završila sveučilišni studij. Primila se osoba zbog boljeg znanja, poznavanja problematike ili posla kojim će se baviti, prijavila, dobila je posao osoba koja je završila stručni studij. Sada su ukinuli po ovome potencijalno da stručni studij ne vrijedi jednako kao sveučilišni studij. Hoće li osoba koja je izgubila natječaj, završila sveučilišni studij, tužiti? Ima pravo tužiti. I to se pitanje otvara. Otvara se pitanje svih zaposlenja ljudi. Toliko nebuloznih sljedećih koraka ima ako donesu ovakvu odluku. A meni nije logično da bivši studenti stručnih studija šute. Meni to nije još uvijek jasno. Kad im je puno toga na kocki. Dvije rečenice obećavam. Mislim da je bitno samo kolegici na ovo pitanje pojasniti što zapravo rektor Borasti 4 pravna fakulteta traže. Zapravo koja je njihova, šta oni su svojom tužbom Ustavnom sudu su tražili, dakle koji je taj najcrniji scenarij. Oni su tražili dakle da, ajmo pojednostavniti skroz, oni su tražili da, na primjer, nakon 3 godine stručnog studija i 180 ECTS bodova ste na razini 6. Super. Kao što smo i sada, jel? Nakon 300 ECTS bodova i 5 godina završenog stručnog studija, oni traže da i vi dalje budete na razini 6, dok vaše kolege sa sveučilišta sa 3 godine kao prvostupnici i 180 ECTS bodova bi bili na razini 7. Eto, to oni traže. Dakle, to je taj najcrniji scenarij koji, evo, kako smo čuli, koji je Ustavni sud odbio, dakle, nije ga usvojio. Ustavni sud je samo vratio, pod navodne znakove, zakon na doradu. Ali to je neki scenarij koji ne može proći ni u ludilu, pa čak ni evo u ovoj našoj državi kakva je, jel? Čak mislim da ni u Hrvatskoj to nije moguće, a ovdje je sve moguće. Dakle, to bi bilo točno ovo što je Božo rekao, znači totalno obezvređivanje stručnih studija. Jer zašto biste vi studirali 5 godina i imali razinu 6, a neko će otići na sveučilišni studij s 3 godine sa 180 ECTS-a biti na razini 7, imati veći koeficijent na plaću i prednost pri zapošljavanju. Zašto biste ga upisali? Pa nećete ga upisati, naravno. I zbog toga se to neće nikada govoriti. Ima još jedna, može. Evo imam zanimljiv komentar, onda repliku, a htio bi da Jugo vi to sve iskomentirate. Ovako, Valerija Srtić piše: mislim da bi trebalo uskladiti sveučilišta i stručna prava, jer, na primjer, ja sam 2. godina TVZ-a i svako malo me omalovažavaju zbog FSB-a, jer su tamo pravi strojari, a što smo mi TVZ-ovci lažni. I da, svakako bi i nama s TVZ-om
trebalo dati pravo na titulu magistra, dati pravo da se ravnopravno jednog dana zaposlimo, a da nemamo problema. Mislim da zaslužujemo pravdu. E sad, Marko Ivanković ovako odgovara. Kćeri draga, odi jedan semestar na FSD, pa ćeš vidjeti koja je razlika između tebe i strojara na FSD-u, svi bi vi kruha preko pogađa, ne može tako. Može neki komentar. 100 ljudi, 100 čudi, 100 ljudi, 100 mišljenja. Znači, na kraju krajeva, dakle, postoji nešto što smo spomenuli ovdje više puta, što se zove akreditacija. Dakle, u Hrvatskoj postoji vrlo strog postupak akreditacije. Nažalost, taj postupak je puno stroži za veleučilišta, visoke škole i njihove stručne studije. Dakle, puno stroži. I na kraju krajeva, ako je neko dobio uopće dopusnicu da izvodi studijski program i da dodjeljuje kvalifikaciju, onda to se nije 5 ljudi ili 10 ljudi skupilo na cesti pa reklo ajmo sad raditi, ajmo sad izvoditi neki studijski program. Naravno da će uvijek biti, ajde da pojednostavnim stvar, ima boljih stručnih studija, ima loših stručnih studija, ima boljih sveučilišnih studija, ima loših sveučilišnih studija, ali meni se kosa na glavi diže od generalizacije općenite. Dakle, nisu svi stručni studiji loši, nisu svi vrhunski, nisu ni svi sveučilišni studiji vrhunski, nisu svi loši. Ima boljih, ima loših. Na svima nama je, evo to je recimo jedna stvar koju treba reći, na svima nama je da radimo na svojoj prepoznatljivosti. Na kolegama s TVZ-a i na upravi TVZ-a je da radi na prepoznatljivosti, na brendiranju, na promoviranju. Na alumnijima svih nas, odnosno na svakog veleučilišta i visoke škole je da radi potpuno identičnu stvar, jer samo tako ćemo mi skinuti tu stigmu, odnosno skinuti percepciju da smo mi problematični i dalje će nam podmetati noge i dalje će nam podmetati klipove, ali evo samo ću vam reći jedan banalni primjer gdje regulativa i gdje država mora, gdje se bez države, politike i regulative ne može stvar riješiti. Evo, znate vjerojatno da kad završite stručni studij u Hrvatskoj, dakle specijalistički diplomski stručni studij, vi u Hrvatskoj bez da upišete sveučilišni diplomski studij, ne možete upisati poslijediplomski studij. To je javno poznata stvar. I šta vam se onda događa? Evo, ne znam da to politika zna. Znači, bez problema se ljudi sa stručnim studijima, diplomskim iz Hrvatske, upisuju na doktorate u Mariboru, Ljubljani, Italiji, Njemačkoj, Austriji i tako dalje. Pa zar to nije nebulozno? Znači, to je potpuno nebulozno. Dakle, potpuno suludo i potpuno nebulozno, gdje imamo klasični primjer gdje silimo ljude da idu van. To je ona rečenica koju stalno ponavljamo, ljudi nam odlaze. Onda imamo predlagača koji su sveučilište, imamo Ustavni sud, to je nažalost Ustavni sud potvrdio da ne može da se ne može sa stručnih studija na doktorate u toj odluci iz 2016. I vi ne možete ništa tu. Možete jedino tražiti neka među rješenja pravna koja su vrlo kreativna, ali onda imate ljude sa viškom vremena koji će ponovo pisati zahtjev za ocjenu ustavnosti i opet dovesti do svega ovoga. Drugim riječima, niko nam neće pomoći ako se sami nećemo izboriti za sebe, ali ne samo u ovakvim situacijama, nego da konstantno i kontinuirano radimo na svojoj promociji i na pozicioniranju stručnih studija, a tu je zadatak, vjerujte mi, jednako na ustanovama kao i na studentima koji studiraju na tim studijskim programima. Samo da se kratko nadovežem, kad sam razgovarao sa studentima u Splitu na ovu temu, ja sam upravo rekao ovo što je rekao gospodin Jugo, nije dobro generalizirati i čak nije dobro da sami studenti sveučilišnih i stručnih studija se uopće raspravljaju jesu li njihovi studiji dovoljno vrijedni. Kad to nije na njima. Mislim, možete na kraju samo učiniti loše sebi i drugima. I tu nije izvor problema. Izvor problema onome što je rekao gospodin Jugo, što sam ja rekao tada studentima u Splitu. To isto ministarstvo, ta ista država, ona je dala akreditaciju. Akreditacija znači da taj studij vrijedi. Ja bih volio da je danas ovdje s nama i predstavnik sveučilišnog studija, evo da odgovori na pitanje
Ima li slučajno sveučilišnih studija koji su loši? Naravno da ima. Ima li stručnih studija koji su loši? Ima. A ima i dobrih, i jednih, i drugih. Na državi i na nama je da ih poboljšava. A ne da se svađamo jedni između drugih, je li stručni dobar, je li ovaj, je li onaj. Ne, mi napravimo pritisak prema ministarstvu, prema državi, da kvalitetne studije, koji god da oni jesu, stručni ili sveučilišni, ostale pošalju u arhivu. Ne da se vode nekim igricama zbog čega neke studije, bez obzira bili oni sveučilišni ili stručni, moraju ostaviti na životu, jer ipak tamo ima profesora kojima oni trebaju omogućiti satnicu, oni imaju određene veze, imaju usluge, kontrausluge, pa ćemo ih ostaviti na životu, ali zato da bismo njih ostavili na životu, ostavit ćemo malo i one druge loše, i onda ćemo se prepucavati i govoriti, vi ne valjate, ne oprostite ljudi, ne valja onaj tko je dao akreditaciju lošem studiju. Tu je izvor problema i to trebamo rješavati. Dominik Bebek ima jedno pitanje. Zašto Ministarstvo obrazovanja toliko čeka s novim prijedlogom zakona i kolika je njihova odgovornost u neinformiranju studenata i inicijativa oko planiranih koraka u rješavanju ovog problema? Ima neko ko bi volio odgovoriti? Evo, ja sa stajališta inicijative mogu odgovoriti, ne znamo. To je i naše pitanje. To i nas zanima. I nas zanima zašto ministar ne izađe van i kaže, evo ljudi, ovako ćemo. Pa i da to ovako je loše, pa daj recite o čemu se radi, recite u kojem smjeru idemo, di ćemo, šta ćemo s ovim. Znači recite nam, ovako ćemo, pa se mi znamo prema tome postaviti. Stalno nas pitaju koji su vaši daljnji koraci, kako ću ja znati koji su moji daljnji koraci, odnosno naši, odnosno inicijative, odnosno studenata generalno. Ako mi nemamo nikakvu povratnu informaciju, mi sa ministarstvom trenutno, znači rekla sam, imali smo dobru komunikaciju, trenutno ne vodimo dijalog, mi trenutno vodimo monolog. Znači mi vodimo monolog, mi pričamo po medijima svoju priču, ministar šuti, isto kao što i Boras i ekipa, svi šute. Dobro, za Borasa ekipu razumijem zašto šute, zato što nemaju neke baš valjane argumente, da na njihovom isto ne bi ni ja baš izlazila puno u javnost. Ali zašto ministar šuti? To i nas zanima. Šta se čeka? Zašto nam ne date barem informacije koliko je njihova odgovornost? Pa poprilično. Jer ovo postoje veliki dio zainteresirane javnosti koji to zanima. Ministre, vi nas predstavljate, recite. Ja mogu odgovoriti na to pitanje, znači da bude malo bezobrazan pa da kaže da ministar ne zna napisati ili njegovo osoblje ne zna napisati zakon pa zbog toga ne šalju prijedlog zakona. Mogu reći da jednostavno glume političare pa onda gledaju kolika će podrška biti, ko će sve dati podršku ili pokušavaju sa strane skupiti dovoljnu većinu koja će onda podržati takav prijedlog zakona. Može se naći, pretpostavljam, 100 razloga zbog čega možda ministar šuti. Mene iskreno ne interesira zbog čega šuti. Ja bih volio da on upoznat s tim da svakim danom on ima sve manje i manje vremena, s tim što šuti dovodi u vrlo, vrlo nezgodnu poziciju sve studente stručnih studija koji se ne mogu baš tako lako nositi sa neizvjesnošću situacije. I sa svim onim pitanjima koji njihovi roditelji njima upituju, oprostite, šaljemo te već 3-4 godine na studij, jer mi to plaćamo bez veze, jer se ti mučiš bez veze. Koga oni zafrkavaju? A mislim da situacija u Hrvatskoj baš nije lagana i mislim da na to niti ministar, niti ministarstvo nemaju pravo. Neka se pokuša staviti u poziciju tih roditelja, tih studenata i shvati da svaki dan njihove šutnje uzrokuje samo goru situaciju i tim studentima i tim obiteljima. Ja ću drugim pravcem. Dakle, ja mogu reći stvarno da, govoreći iz perspektive vijeća veleučilišta, imamo dobru komunikaciju sa ministarstvom. Nismo ju vodili javno, nego smo ju vodili u službenim kanalima. Ministar je bio na našoj sjednici vijeća veleučilišta 15. rujna, čini mi se, i tamo je rekao da kad riješe probleme sa početkom školske godine, da će se intenzivno baviti s ovom temom. Dakle,
kažem, zadnju informaciju koju ja imam je da će se iskoristiti rad dosadašnjeg povjerenstva, što bi podrazumijevalo da se značajno skrati vrijeme koje bi bilo potrebno za sazivanje rad novog povjerenstva i da će prijedlog biti takav da nipošto neće obezvrijediti, spustiti razinu ili na bilo koji način diskriminirati studente stručnih studija. Ja sam znatiželjan jednako kao i vi, ali kažem, dakle, ne želim držati stranu niti jednoj političkoj stranci, niti jednoj političkoj opciji, samo mogu reći da se do sada pokazalo, vjerojatno zbog broja studenata koji studiraju na stručnim studijima, koji su ih završili, da niti jedna vlada do sada, niti lijeva, niti desna, se nije uzela taj luksus da se igra sa njihovim pravima. Dakle, ponovit ću, 2013. SDP-ova vlada, odnosno i ranije. Dakle, 2018. tako, kad su se radile izmjene zakona o HKO-u, dakle HDZ-ova vlada, prije toga taj prijedlog koji je upućen u proceduru je zapravo bio rad ministra Barišića koji je bio ministar u vladi Mosta i HDZ-a. Dakle, sve političke opcije, sad čuli smo i HSLS, sve političke opcije su dale za sada ovome podršku i ja se nadam da će to biti sve na vrijeme i u redu. Iako dopustit ću si luksuz da to kažem, pa me napadnite me, kritizirajte me kako god, ja bi bio sretniji da ovaj zakon i zakasni možda mjesec dana, ali da zakonsko rješenje bude trajno rješenje koje nas neće dovesti za 2 godine u situaciju da ponovo imamo odlučivanje u Ustavnom sudu, pod pretpostavkom da se to na pravi način iskomunicira studentima i da im se objasni da tih koliko god to bilo, a nadam se da ne bude predugo, da neće imati nikakvog utjecaja na njihove formalne diplome, ali opet ponavljam, naravno da bi svi bili najsretniji, da se svi nadamo da će to biti u ovim rokovima i da će to biti do 31.12. Ali čini mi se čak da i zadnji puta, dakle, kada je donošeno, isto tako je probijen rok za koliko? Za 4 mjeseca. Dakle, 4 mjeseca nije bilo u standardu hrvatskog kvalifikacijskog okvira, odnosno u razinama nije bilo diplomskog studija. Dakle, ništa dramatično se nije dogodilo. Ključna stvar je bila da se donese zakon, opet ponavljam, ovog puta koji nas neće ponovno 2022. okupiti oko iste teme i da onda opet raspravljamo. Ima takvih rješenja i vjerujem, stvarno želim vjerovati da će oni biti pušteni u proceduru vrlo brzo i da ćemo onda svi zajedno javno dati podršku takvog rješenja. Evo, želim to vjerovati. Ok, hvala. Pri kraju smo s vremenom, pa ako ima još pitanja od sudionika, dao bi vama prije riječ, ne vidim jednu ruku. Ok. Niko? Dobro, onda evo za kraj, još jednom svatko od gostiju, neka završna riječ, minuta maksimalno, Dijana ćeš ti prva, pa se osvrnuti na ovo, pa dati završnu riječ. Može? Ja sam samo osvrnula na ovo što je gospodin Jugo zadnje rekao. To sve zvuči krasno, to zvuči super, mi se slažemo s tim. Ok, ajmo probiti rok 2 mjeseca, 3 mjeseca, nema veze, samo da HKO bude takav kakav treba biti. Ajmo uzeti to sve u obzir. Ali gdje je Radovan Fuchs u ovoj priči? Zašto Radovan Fuchs nije taj koji to nama govori? Zašto nama Damir Jugo to govori, a ne Radovan Fuchs? Jer, evo, možda će zvučati malo prepotentno to, ali koliko sam ja zadnje provjerila, Damir Jugo nije ministar obrazovanja. Još uvijek, a Radovan Fuchs je. Znači, Radovan Fuchs šuti, ministarstvo šuti. Pa izađite van, pa recite nam nešto. Recite bilo što. Znači, recite napravit ćemo, nećemo napraviti. Napravit ćemo ovako, imamo plan A, imamo plan B, imamo plan C, možda nećemo, možda hoćemo, ali nešto recite. Ova šutnja najviše pridonosi zapravo nesigurnosti kod studenata. Ja se nadam da je toga ministar svjestan. Da onda kaže bilo šta je bolje od toga da ne kaže ništa. A oni ne govore ništa. Znači, ministre, izađite van pa recite nam, da znamo gdje smo, šta smo. Znači, samo šutnja,
pridonosi našoj nesigurnosti. Je li 100.000 ljudi u Hrvatskoj zaslužilo biti nesigurno? Radi toga što ministar nema 2 minute vremena zadržati presicu i reći ovako ćemo, onako ćemo. Kako god da ćemo je bolje od ovoga da ne znamo. Okay, hvala. Božo? Mogu samo nadovezati, reći kraj uzgleda da nećemo kako god, nego da ne znaju. Pa ako bude potrebno, evo daćemo im malo kratki rok, ne budu li oni predali zakon, mi ćemo predati zakon, a onda ćemo jednostavno stvari izvesti na čistac i tražiti od njih da se izjasne smatraju li oni da se učilišni stručni studiji i dalje vrijede jednako. Po meni vrijede jednako, ne mislim, barem do sada, gospodin Fuchs se nije pokazao kao amater po njegovom životopisu. Ja se nadam da će ostati pri onome kakav je do sada bio kao profesor. Ja se samo nadam da će to isto ministarstvo održati stručne i sveučilišne studije jednako vrijednima. A ako to ne budu htjeli ili ne budu znali, Most će pomoći u Hrvatskom saboru. Ako ništa, barem će im biti neugodno. Hugo? Ništa, ja se samo mogu pridružiti, ova mislim da je ključna riječ, da smo mi 100 puta ponovili, nadamo se, ali brzo ćemo vidjeti tu priču. Ali evo, umjesto te ključne riječi, nadamo se, evo ja ću reći, ja bih zaključio sa drugom ključnom riječi, a to je konsenzus. Dakle, svi se slažemo da je vrijednost stručnih studija za tržište, društvo jednaka vrijednosti sveučilišnih studija. Ako pažljivo čitate i presudu Ustavnog suda, i oni su to tamo napisali, jer nije ih spriječilo da naprave drugi problem. Ali generalno gledajući, kažem, još jedanput ću reći, meni ovo sve izgleda vrlo ohrabrujuće. Ja se nadam da će prvo kroz u proceduru otići povoljno rješenje, onda da će kroz saborski odbor to rješenje dobiti ekspresnu podršku i onda naravno kroz glasovanje u Saboru da će to biti, ne znam da li po hitnoj proceduri ili po onoj uobičajenoj normalnoj, ali kako god bilo, mislim da si niko u ovoj državi od politike ne bi uzeo za pravo da se igra sa pravima tolikog broja ljudi koji bismo pokušali čak doći do točnog podatka, međutim to je doista kompleksno jer imate ljude koji su šetali između sveučilišnih i stručnih studija, ali ta brojka je sigurno otprilike blizu nekih par 100.000. Tako da kako god bilo, velikog broja ljudi se ovo tiče. Tu se slažem sa gospodinom Petrovom koji je rekao da se i alumni stručnih studija koji misle da ih se ne tiče, jer imate nažalost jako puno ljudi koji su studirali na stručnim studijima na sveučilištima, koji misle da se njih ovo ne tiče jer su završili, imaju diplome sveučilišta, međutim nisu vodili računa o tome, odnosno ne vode računa da imaju diplome stručnih studija sa sveučilišta. Tako da ovo je puno šira problematika nego što je to ovako na prvi pogled vidljivo. Tamo neko petlja o razinama, kvalifikacijama, nekakva veleučilišta, visoke škole, inicijative i tako dalje. Ovo je vrlo važna tematika, vrlo važan problem i kao što područje kojim se ja bavim, što je krizno komuniciranje, kažemo kriza je prilika, pa ajmo iskoristiti ovu krizu za stručne studije kao priliku da ih pozicioniramo onako kako treba i da iskoristimo to i među poslodavcima i na tržištu i u medijima javno da zauzmemo mjesto tamo gdje da budemo tamo gdje nam je mjesto i na poziciji koje nam pripada. I još jednom hvala na pozivu i uopće za poticanju rasprave o ovoj temi. Ništa, hvala svima koji su se odazvali, hvala vama što ste ovdje uživo bili, svima koji su pratili tribinu preko streama, postavljali pitanja, pisali komentare. Nadam se da smo barem malo približili problem u fokus javnosti, da će se uskoro pronaći rješenje s kojim će svi biti zadovoljni i to je to. Hvala vam i doviđenja. Vi koji ste došli ovdje možete ostati kratko na druženju i popričati. Hvala.